Drago mi je da mi kao sveučilište sudjelujemo sa hvalevrijednom inicijativom stožera Oružanih snaga i naravno Hrvatskim vojnim učilištem u projektu kojeg ste vi dio i koji će pokazati da je i u okviru vojnih studija moguće postići vrhunska znanja, sveučilišna znanja i vrhunske kompetencije za vođenje, koji će onda pokazati da Hrvatska vojska, ali i časnici, moram reći, iz drugih vojski koji dolaze ovamo, dobivaju sve ono što je potrebno da izgrađujemo svijet mira i bolje budućnosti. Cjelokupni projekt vojnog obrazovanja upravo je usmjeren na to da se kadeti osposobljavaju i pripreme za najteže zadaće. Da kadeti u susretu sa suvremenim izazovima upravo daju najracionalnija, najekonomičnija i najbolja rješenja. Rješenja koja će biti na tragu najsuvremenijih vojski, koja će biti na tragu međusobne suradnje sa svim vojskama koje se zajedno sa nama u NATO savezu, odnosno Europskoj uniji. Prisežem da ću se obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Kadetkinje i kadeti, čestitam vam na položenoj svečanoj prisezi. Hvala! Domovini nebi! Oružane snage Republike Hrvatske nastale prije 25 godina kao Hrvatska vojska u borbi za nacionalnu opstojnost i stvaranje države hrvatskoga naroda i svih njezinih građana, dale su svoj puni doprinos tom cilju u Domovinskom ratu. Ponosni smo što smo stajali u tome stroju, što smo ispunili zadaću obrane i oslobađanja domovine. Ponosni što smo iz vojske branitelja postali časna vojska pobjednika. Toga ne bi bilo da u pobjede nije ugrađena velika žrtva naših prijatelja i suboraca, koji su dali svoje živote i dijelove tijela za slobodu svojega naroda i domovine. Naša obveza i odgovornost je molitva i sjećanje na njih, poštivanje njihove žrtve i pomoć njihovima najbližima. Svaki naraštaj, pa tako i vi danas, kadetkinje i kadeti, koji priseže na ove vrijednosti, pozvan je štititi ih i prenositi mlađim naraštajima. Samo tako naše oružane snage mogu biti ono što su predstavljale u proteklih 25 godina, što jesu danas i što će biti u budućnosti. Siguran oslonac našoj domovini Hrvatskoj, hrvatskome narodu, njezinim građanima u svim situacijama. Znamo da snaga znanja pobjeđuje suvremene izazove, omogućuje dosizanje standarda i izgradnju sposobnosti svih vas koji ćete u budućnosti voditi naše oružane snage. Vi ste budućnost. Vi ste oni koji će u godinama koje slijede čuvati pobjednički duh naših branitelja. Snaga pobjednika proizašla je iz zajedništva, ona je omogućila ostvarenje svih domovinskih pobjeda. Vjerujem kako će vas u vojnom pozivu koji ste izabrali uvijek voditi mladenačka želja za novim znanjima, iskustvima, pronalaženju najboljih rješenja. Vjerujem kako ćete, kao i vaši časni prethodnici, u redovima pobjedničke vojske, naših hrvatskih branitelji imati motiva i energije za ostvarivanjem ciljeva koji se pred vama budu nalazili. Put koji ste izabrali nije lagan, ali je častan. Izabrali ste vojni poziv, ne zanimanje. Čestitam vam na tome. Nema te prepreke koju mladost, znanje, volja i iskustvo ne mogu savladati. Prepreke pred kojima će pokleknuti. Pozivam vas da vrijeme studija i vrijeme stjecanja vojničkih znanja i vještina upotrijebite na najbolji mogući način. Oružane snage Republike Hrvatske imaju veliki ugled u društvu i povjerenje hrvatskog naroda, te školovanjem,
stručnim osposobljavanjem i slijednim usavršavanjem te ukupnim intelektualnim razvojem svakog pripadnika Oružanih snaga, taj ugled i to povjerenje moramo nadograđivati. Važna nam je tehnička opremljenost, ali najvažniji su ljudi. A hrvatski vojnik pripada svjetskoj vojničkoj eliti, što je dokazano sudjelovanjem u brojnim međunarodnim misijama i operacijama potpore miru pod vodstvom Ujedinjenih naroda, NATO-a i Europske unije. Stoga, danas posebnu pozornost posvećujemo kadetima koji se nalaze u postroju ispred nas. Budućim mladim časnicama i časnicima koji s današnjim danom potvrđuju odabir svog budućeg vojnog poziva i težnju da postanu sastavni dio velike hrvatske vojne obitelji. Cijenjene dame i gospodo, dragi gosti i uzvanici, ovime je službeni dio svečane prisege kadeta završen.